govor o ovom sastanku koji je bio malo prije. Znači, danas smo se sastali sa opskrbljivačima plina u Republici Hrvatskoj i to sa svim opskrbljivačima koji su u obvezi javne usluge i jasno koji ujedno opskrbljuju i poduzetništvo. Bilo je riječi o tome da smo još jedan put, jer ovo nije prvi sastanak s njima, dobili od njih informacije o stanju, ugovorenosti njihovih kapaciteta, o eventualnim problemima i svemu onome što je bilo potrebno doznati kako bismo u smislu uredbe vlade koja je donešena proteklih dana nastavili dalje operacionalizaciju iste te uredbe. Ono što smo danas doznali je dobro, a to je da kad su u pitanju kućanstva u Republici Hrvatskoj, znači u obvezi javne usluge i oni koji su u tržišnom dijelu, a hoće se prebaciti eventualno u obvezu javne usluge, za sva ta kućanstva, svi opskrbljivači su nam garantirali da imaju ugovoren plin i znači da opskrba tu će ići bez ikakvog problema. To je ono što je za nas bilo jako bitan podatak. Iskomunicirali su sve one eventualne probleme koje imaju kad je u pitanju poduzetništvo oko toga, oko cijene i nabave plina koji je prilično skup kad se nabavlja na burzima i na dnevnoj razini. Interesirali su se o tome kako i na koji način ćemo eventualno u tom dijelu poduzetništva, odnosno kategorije poduzetništva, a u pitanju su javne institucije kao što su vrtići, škole, bolnice i svi ostali, što ćemo tu poduzeti. Mi smo danas dobili od njih informacije koje su to količine i koliko je to otprilike bi bilo potrebno osigurati tih količina za rješavanje takvih problema, tako da u budućim odlukama znamo kud u kojem pravcu ići. Ono što je mi je dužnost danas ovdje javno iskomunicirati, da pozivam sve hrvatske građane da koji su odlučili da iz tržišnog dijela opskrbe plinom pređu u opskrbu plinom u javnu uslugu, kao što je zakon omogućuje, da jasno to naprave ako su odlučili, da je tu stanovitih tehničkih problema, zato je ovaj sastanak koliko trajao, zato što smo tražili detaljno da nam se jasno objasni zašto je to toliki problem. Problem je nažalost toliki zato što je to potencijalno negdje možda i oko 100.000 zahtjeva i jasno da je zakon kad je pisan, on je pisan u vremenima kada je sve funkcionirano normalno i kada su ti prelazi iz jedne vrste opskrbe na drugu vrstu opskrbe bili, budemo realni, prilično i rijetki i ako su bili malo i veći, oni su bili fizički lako izvodivi. Mi smo insistirali da se do kraja ovoga tjedna još jedanput, neovisno tome što je Hrvatska energetska regulatorna agencija jasno obznanila na svojim web stranicama i dala upute građanima kako i na koji način, ako žele preći iz tržišne u opskrbu u obvezi javne usluge, da još jedanput zajedno sa opskrbljivačima i distributerima i detaljno daju upute građanima i da osiguraju to da svi građani imaju očitanje brojila zaključno sa krajem ovog mjeseca, što je inače zakonska obveza distributera da se brojila očitaju do kraja ovog mjeseca i da svi građani koji hoće prijeći iz tržišne usluge na jeftiniju uslugu u obvezi javne usluge, to im se omogući da se to dogodi sa 1.10. Neovisno o tome što će vrlo izvjesno se dogoditi da će se tehnički taj sami prijelaz traće izvjesno neko vrijeme, znači tražili smo danas od Hrvatske energetske regulatorne agencije i od opskrbljivača i distributera da do kraja tjedna javno, jasno iskomuniciraju to prema hrvatskom građanstvu, tako da se dogodi ono što je najvažnije za građanina i za poduzeće i za svih onih koji hoće napraviti tu promjenu, da ta promjena se dogodi u momentu kada je zakonski moguće, a to je u ovom slučaju vrlo izvjesno 1.10, da jednostavno ne bi bilo oštećivanja bilo koga u tom lancu.